Dobrodošli u Pozitivno. Stara izreka kaže, čovjek snuje, a Bog određuje. Upravo tako bi mogao glasiti naslov idućeg priloga koji su pripremile naše Iva Lerotić i Zrinka Krešo. U Hrvatskoj postoje dva samostana Družbe misionara Krvi Kristove. Jedan je u Zagrebu, a drugi u Prozoriju pokraj Dugog Sela. Ovaj u Prozoriju ima zanimljivu priču. Izgrađen je u 2 godine i to zahvaljujući donacijama. Pa mislim da ovo je čudo Božje. Ovo je po meni, kad smo mi krenuli, to je bilo onako kao super, idemo. Međutim, nikad nisam ni nadao se da se to može u ovako kratkom vremenu završiti i da to može doći do ove faze završenosti. Jednostavno, to je ogromna investicija, ogromna. Tu je samo 40 soba za smještaj, plus taj centar, plus kapela. Mislim, jedno prekrasno zdanje i to je baš doslovno čudo Božje, evo, da je se ovo uspjelo završiti u tako kratkom vremenu. Misionar Krvi Kristove, pater Ilija Grgić, dolazi u Prozorje 2009. na gole temelje buduće crkve i pastoralnog centra. Njegov prijatelj Zdenko Pehar, koji živi u kući preko puta, sjeća se kako je ova parcela prije izgledala. Tu je živjela jedna bakica, da je tako nazovem, koja nije htjela tu zemlju nikako prodati, da bi se crkva tu radila i njen unuk je to, ne buti ona to prodala i tako da sad malo ću vam skratiti, možemo knjigu o tom napisati, ali evo, ja sam u jednom priliku samo rekao, daj ti pitaj tu koliko ona hoće za ovu zemlju. Samo mu jednom došla misao da će tu jednoga dana biti crkva. Naravno, zemlju nisu kupili odmah, trajalo je to nekoliko godina, no već je naveliko bio prijatelj s poljskim misionarima Krvi Kristove, koji su i tražili mjesto za samostan. Ovdje se nalazi sada centar pomirenja predragocijene krvi, misionara Krvi Kristove. Naša druga misijska kuća, ili ako ćete ovim uobičajenim riječnikom poznatim ovdje u našim područjima, to je samostan misionara Krvi Kristove, ali centar pomirenja. To je nešto što je srž naše karizme, našeg poslanja misionara Krvi Kristove, koji u fokusu svoga promišljanja, svoga djelovanja imaju prolivenu predragocijenu krv. Ona je vrhunac Isusove ljubavi, ljubavi Boga prema čovjeku, gdje u potpunosti ljubav se razotkrila, pokazala kakva je, da je nije nasilje, da u potpunosti se daje, dopušta da ju se čak može i ubiti. Možeš gaziti, možeš sve što god hoćeš raditi, možeš, ali uništiti ljubav ne možeš. Pogled na ravnicu Prozorija, mir i tišina upravo su ono što treba ljudima kad dođu na duhovnu obnovu kod misionara Krvi Kristove. Prva stvar je, ako hoćemo mi svećenici, prva stvar je pomirenja između Boga i čovjeka u ispovjedi. I tu se neminovno povezuje pomirenje kad se čovjek miri s Bogom, miri se i sa samim sobom, prihvaća sebe, svoju povijest, ono što jest i otkriva onaj Božji naum, Božji plan koji Bog ima s njime. Otkriva jednu drugu ljepotu, dimenziju svoga života. I nakon toga pomirenja čovjeka sa Bogom, sa samim sobom, također je to pomirenje s drugim čovjekom. Jedan je čovjek ovdje odavna našao svoj mir, to je gospodin Zdenko Pehar. Ne bi odavde otišao ni da mu daju najljepšu kuću u Zagrebu. Osim toga ima najljepše dvorište. Svaki svetac je tu s razlogom. Ima i najljepši pogled i ostvaren san o crkvi. Oni nisu podzemlje nego nadzemlje. Mladi su i žele mijenjati Hrvatsku na bolje. A posjetila ih je naša Emina Dabo Hunjak. Na području Splitsko-Makarske nadbiskupije tijekom akademske godine boravi nešto više od 40.000 studenata. U studentske obaveze koje imaju, svoje slobodno vrijeme mogu upotpuniti i sudjelovanjem u brojnim programima Splitsko-Makarskog pastorala mladih. Tu je prošlo na tisuće mladih koji su nešto radili, snimali, fotografirali, a danas evo neki od njih su urednici nekih portala, neki rade na nekim televizijama, neki su evo otvorili neka svoja poduzeća, neki od njih su se međusobno tu upoznali, družili, oženili, imamo uistinu različite šarene priče kako je uistinu taj neki naš pastoral kroz ovih 10 godina u našem gradu napravio mnoga dobra djela. Dio mladih okuplja se u katoličkoj nogometnoj ligi, dio pjeva u crkvenom zboru Veritas Eterna, neki sudjeluju u radu studentskog katoličkog centra, a oni kreativniji dio su Hrvatskog nadzemlja.
Riječ je o projektu koji su pokrenuli sami mladi, želeći upotrijebiti sve svoje talente da bi širili radosnu vijest. Nadzemlje broji 30 članova podijeljenih u 6 sekcija. Dramsku, voditeljsku, medijsku, poslužiteljsku, molitveno-karitativnu i tehničku. Svaki član nadzemlja da bi se mogao kvalitetno davati može biti samo u 2 sekcije najviše. Tako da evo, kažem, dramska je jedna od tih 6 i ona je zapravo, ajmo to tako reći, najzaslužnija zapravo za to da nadzemlje izlazi na tako široke mase, jer je zapravo evo, ti filmovi i skečevi koje proizvodimo su zapravo ono po čemu smo prepoznatljivi. Nadzemljaši se sastaju svake srijede kako bi razrađivali svoje ideje, osim treće srijede u mjesecu, kada održavaju predavanja popraćena kratkim skečevima ili filmovima. Događa se to da se mi nađemo, znači, u 7 sati, sat vremena prije glavnog sastanka i tu dogovaramo, znači na prvome sastanku najčešće dogovaramo ideje šta bi mogli, na koji način bi to mogli realizirati. Do drugog susreta se potrudimo da imamo gotove scenarije, od filmova koji se snimaju do skečeva koje izvodimo tu na pozornici, a onda nakon toga se kreće u realizaciju svega toga, od uvježbavanja scenarija u slučaju ako je to uživo, do snimanja i montaže u slučaju ako idemo sa opcijom da to bude film. Svi njihovi uradci mogu se pogledati na društvenim mrežama i YouTube kanalu Hrvatskog nadzemlja, na kojem su prešli 2 milijuna pregleda. Naši nekako najrašireniji filmovi koji su zapravo došli do najviše ljudi tokom našeg djelovanja, to su svakako svjedočanstvo bračnog para Špar, koje je održano na jednom našem valentinovskom susretu. Isto tako motivacijski film Usudi se, za kojeg nam je naraciju pročitao pater Ike Mandurić. Ali evo, možda nekako produkcijski najjači film Nadzemlja kojega nekako uvijek posebno volim isticati, to je film Božji odvjetnik, koji je prikazan na tribini Svi nešto sanjamo. Teme koje obrađuju biraju osluškujući mlade ljude, pa se pri tome vode njihovim željama i interesima. Većinski su to neke tabu teme koje mlade zanimaju, a možda nemaju priliku nekoga to pitati face to face, ili nemaju možda priliku razgovarati, ili ih je sram ili nešto, pa je onda možda lakše dobiti odgovor u nekoj zajednici od 20-30 mladih koji se tu okupe i to pokušaju ljudima predstaviti na jedan provokativno smiješan način. Mladi iz Hrvatskog nadzemlja često gostuju i u drugim biskupijama u našoj zemlji, te Bosni i Hercegovini. Svojim programima mladima nastoje približiti aktualne teme iz društvenog i vjerskog života, obrađujući ih na njima blizak i razumljiv način, a sve u duhu tradicionalnih vrijednosti Katoličke crkve. Život je poput rijeke, svaki dan neumorno teče. Terete, nosite.
neka svi koji su tekli vijekom moga života mocan u ljubavi sa mnom slavimo našeg oca. Ljubite Ova pjesma je bila početak našeg današnjeg razgovora. Naš gost je obraćenik, aktivni vjernik u župi Savica Šanci Borovje, Josip Čulumović. Čuli smo evo da ste i glazbenik, pa idemo sada sve to razjasniti. Kršteni ste kao malo dijete, ali niste odrastali u vjeri. Tako je, kršten sam sa svoja 2 do 3 mjeseca starosti. Otac je radio u školi kao prosvjetni djelatnik, pa je morao svoju vjeru ipak skrivati i zato sam tajno kršten. I dakle, od svojih bake i djeda, očevih roditelja, ja sam primio osnovne molitve i oni su me znali potajno odvesti u crkvu. I od tad sam imao želju za vjeru, međutim nisam ju prakticirao kroz svoje djetinjstvo. Kada i zašto ste se odlučili za pričest i krizmu? Dakle, 1990. godine, pred sam izbijanje Domovinskog rata, sa još prijatelja koji su bili u sličnim situacijama, smo ta djeca, mi tih roditelja koji nisu mogli javno ispovjedati vjeru, bilo je nas nekih 10-15, pošli smo na pouku za sakramente, jer nisam prošao vjeronauk i nisam imao nikakvu teoretsku izobrazbu, odnosno teoretsko znanje o vjeri. Pa me zanimalo šta je to zapravo kršćanstvo. Kako je došlo, kako vi to kažete, do pravog obraćenja? Znači, 2005. godine supruga i ja smo čekali dijete već tada 4 godine i nismo mogli nekako doći do trudnoće. I tu su mi se pojavljivala pitanja, egzistencijalna pitanja. Ako već radim kao učitelj u školi, volim djecu, kako ne mogu rasto dijete imati? Onda su mi bili ti dublja potreba. Ako Bog postoji, zašto nije u mom životu prisutan? I tad se dogodilo jedno iskustvo koje sam doživio na jednoj duhovnoj obnovi u Domu sportova kod fra Zvjezdana Linića pokojnog. Dakle, trodnevna obnova, prvi dan sam čuo navještaj o grijehu, o ispovjedi, o potrebi čišćenja vlastite duše. Nagovorio me pod navodnike fra Zvjezdan i otišao sam na ispovjed i shvatio da sam grešan zapravo. Mislio sam od tada, dobar sam po naravi i tako, mislio sam super, bez grijeha sam. Međutim, tu sam poznao da postoji zaista grijeh. I drugi dan sam se ispovjedio i treći dan te obnove nedjelju, kad je bio molio za darove Duha Svetoga, izlio Duha Svetoga, sam doživio jedno iskustvo izlaska, tako reći, iz fizičkog tijela, gdje nisam imao uopće osjeta mog tijela, nego sam jednostavno kao kupao se u jednoj nevjerojatnoj milini. Čuo sam glas koji govori onako nježan, autoritativan. Moj si, stvorio sam te za sebe, ne boj se, ljubim te. Ti si moje ljubljeno, voljeno dijete. Nikad nemoj od mene otići. Kad padneš, vrati mi se, ljubim te. Dakle, sve te neke afirmativne sam riječi čuo. Čak i psalme koje dotad nisam nikad slušao, sam čuo tada, ne boj se, ja sam s tobom, ja sam te otkupio, ti si moj. I tako i onda od tad sam se zainteresirao kad sam to doživio. Zapravo sam se i prepao u jednom trenutku. Sam mislio, Bože, pa jesam ja onda mrtav, sam živ jer ja tijela ne osjećam. Nemam uopće osjeta šta sam, gdje sam. Samo sam čuo tu glazbu, ali sebe ne osjećam. A i onda kad sam se tak prepao u jednom trenutku, zapravo sam onako se dirnuo, ajme, živ si, dobro je, okej. I nakon toga sam onda počeo ići nedjeljom na mise i prakticirati. A onda je došlo i dijete. I došlo, Bogu hvala, i dijete, sin je sada 16 godina, da. Nakon obraćenja ste, ako to mogu tako reći, sve shvatili.
i sada znate da morate biti ispravni, je li to problem? Problem je što život vjere traži autentičnost i traži iskrenost, istinu prije svega, jer sam Krist je rekao za sebe da je put, istina je život. I ja želim njega maksimalno koliko mogu ljudski slijediti, ali padam svakodnevno kao i svaki grešnik i čovjek, jer smo po naravi grešni. Ali slatko je trpjeti nekad za Isusa. Tijelo ima svoje proaktive i vuče u grijeh, a duh opet želi biti slobodan, želi biti Boži. Koliko vam molitva pomaže u svakodnevnom životu i rješavanju životnih problema? Pa molitva od tad kad sam se obratio, te 2005. meni kao kruh. Kad ne bi molio bar jedan dan, ne bi se osjećao živ. Ali još više od molitve i najuzvišenija molitva je Euharistija. Tako da ja bez svete mise ne mogu niti jedan dan izdržati. I dolazim svaki dan na svetu misu. Imamo milost ove predivne crkve i naših župnika Piotra i koji god dođe pomoćnik mu je vrsan svećenik. Tako da imamo svakodnevnu priliku slušati tumačenje Božje riječi, što inače u crkvi nemamo te mogućnosti. Euharistija mi je najvažnija molitva, ali imam i ostale pobožnosti koje i Svetom Josipu se utječem. On mi je zaštitnik i Majci Božoj osobi, to sam se posvetio. Tako da imam još neke dodatne pobožnosti koje gonjam pod navodnike. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem životu i radu. Hvala vam na pozivu u emisiju. Evo, bilo mi je drago sudjelovati. Veliki je obožavatelj renesanse, glumac i pjesnik. A što je još osim ovoga navedenog, reći će nam naša Maja Zrnić. Glumac, pjesnik, satiričar Zoran Kelava djetinjstvo je proveo u Starom gradu. Glumio je u predstavama diljem Hrvatske, ali se uvijek vraćao otoku. Kad ja se sjećam tih najranijih dana, taj jezik i riječ bila strašno važna. Strašno. I mislim da je važnije od bilo čega, evo, barem u mom životu, govor i riječ. Dijalekt koji je utemeljen u iskonu, u zemlji, u moru, u kamenu, on je baština koja je konstantna. U umjetničkom stvaralaštvu privukla ga je renesansa i književnost tog vremena. Ili uzme Marulića, ili Hektorovića, ili Dole Držića ili Baldazara Castiglionea. Mislim, ima jako puno tih autora ili Šekspira, na primjer. To je vrijeme imalo neku posebnu ugodu. Sve je bilo na nekim nižim frekvencijama, za razliku od sada. I zato nama to drugačije zvučine, stvarnije, mističnije. I mnoge odgovore koje se inače u životu tražio, našao sam baš u tim renesansnim autorima. Evo, na primjer, ono nešto što je uvijek univerzalno, vječno, kojega mnogi spominju na različite načine. Zlo čega ljudi činidu, žive posli njih, a dobro s kostima im se često zakopo. Evo, mislim, samo ta jedna rečenica iz Hektorovića, ali to je taj renesansni duh. Nakon snimanja filma Milana Trenca Ribanje i ribarsko prigovaranje, drvena gajeta sada je u vlasništvu grada, kao i kostimi i rekviziti, a Zoran se o brodu brine i priprema ga za plovidbu. Tako da bi on za sljedeću sezonu morao biti u funkciji, i ja vjerujem da će biti. Šta znači opet taj turisti kad dođu, oni će se obući u tu staru robu i onda će kao ljudi iz tog vremena ploviti i automatski mogu dobiti nekakvu poduku kako se vesla, kako se brod okriče, kako se okriče u vitar, niz vitar, kako se vežije, kako se ide u kraj sa brodom. Tako da će to biti u jednom aranžmanu vrt Petra Hektorovića i ribnjak i brod. Sve u istu kartu. Planova je puno, a i dobre volje. Osim što pomaže u bratovštini Svetoga Roka, Zoran je i član Hrvatske gradske glazbe Stari grad. Meni je i familija tu svirala, Nono mi je svirao unutra u limenu glazbu, isto klarinet, davno prije. I tako da je tim klarinet nekako i obiteljska ta tradicija.
Život u malom mistu na otoku ostavlja čovjeku dovoljno vremena za sve. Otok. Otok je, pogotovo meni, meni je Starigrad. Ono, centar svijeta, doslovno. L'on veliko del mondo. Tu je sav smisao, alfa i omega, to mi je Starigrad. I onda ja tu se osjećam najbolje. Tu mogu biti najkreativniji. Tu ja mogu biti za sebe, prema sebi i prema ljudima oko sebe najbolji čovjek. Kreativnost ne treba sakrivati u sebi, nego je treba razvijati od najranijih dana. Ovu će nam tvrdnju dokazati naša Ivana Šimunić, koja je pronašla mladu i svestranu autoricu. Mlada umjetnica, ilustratorica i animatorica Ana Despot oduvijek nešto crta. Boje su je uvijek bile pri ruci. I sad sam to nekako, što sam starija, uspjela sve više uklopiti u svoj život i baš se ozbiljno početi baviti time, jer sam prije toga studirala francuski i engleski na filozofskom i to sam diplomirala, ali nešto mi nije dalo mira i znala sam da moram upisati likovnu akademiju i onda sam to na kraju napravila i sad sam na zadnjoj godini. Na studiji animiranog filma i novih medija na Zagrebačkoj likovnoj akademiji Anu Despot privukla je slika koja se pokreće. To ja bih čak rekla da je to možda najteža umjetnost, zato što je jedno je nacrtati nešto i onda si gotov s time i to je tvoje djelo i gotovo. Ali animaciju, nakon što nacrtaš, moraš ju kao prvo nacrtati s namjerom da ćeš ju moći pokrenuti. Onda to moraš smisliti kao cijeli film igrani i još razmišljajući da ti to sve moraš sam nacrtati. Mislim, nije to uvijek tako u industriji, ne radiš sve sam, ali mi kao studenti na likovnoj akademiji moramo svake godine napraviti svoj autorski, kratki animirani film. Sad evo baš za diplomski radim trenutno film za diplomski, koji je, ono, to je najveći zapravo stres, ali je najljepše kad to napraviš, barem meni. Njezin prvi kratki animirani film Jaje premijerno je prikazan na Pulskom filmskom festivalu. Pouka je zapravo bila, pouka tog filma je krug života i kako ono o čemu se najviše brinemo tijekom cijelog života zapravo se rađa tek nakon što mi odemo. O tome se radi barem u ovome filmu, u kojem, dakle, Kornjača Stara je glavni lik. Ja sam to htjela prikazati malo više ono bajkovito, odnosno poput basne, gdje su glavni likovi životinje. Stara Kornjača cijeli se život brine o jajetu nepoznatog porijekla koje nikako da se izlegne. Tek na kraju, kad ona zapravo ode, se nešto dogodi. Ana Despot okušala se i kao ilustratorica. Nedavno su izišle dvije slikovnice koje je obogatila ilustracijama. Slonić Nonić i izgubljeni Pilić Antonije Šikljan i Luka voli izmišljati Sanje Pilić. Crtanje počinje s riječju, odnosno tekstom. Iznova se čita i prolazi kroz priču. Korak po korak rađa se ideja i nastaju prve skice koje se predstavljaju autoru i uredniku, pripovijeda Ana Despot i dodaje. Zapravo, obje su slikovnice u isto vrijeme mi bile prve, u isto vrijeme su izašle otprilike, tako da s jedne strane mi je velika čast što mi je jedna slikovnica bila za humanitarnu prirodu, a druga od Sanje Pilić, koja je naša zapravo naj, mislim, meni barem je bila najdraža dječja spisateljica kad sam bila mala. Tako da mi je bila velika čast ilustrirati baš njezinu slikovnicu. S obzirom na Anin odabir studija riječi i studija slike, zanimalo nas je kako gleda na odnos sadržaja i forme. Imam čak i iskustva i u pisanju i u prevođenju, pogotovo zbog studirala sam, kao što sam rekla, engleski i francuski jezik. Ali teško je odrediti, pogotovo recimo u slikovnicama, što je bitnije, tekst ili slika. Mislim, možda da pitate nekoga na prvi dojam, on bi rekao pa slika jer se to vidi prvo, naravno. Ali opet, bez teksta ne bi bilo slike i bez teksta slika ne bi imala toliko smisla, tako da ne mogu odabrati zapravo što je bitnije. Jer ipak je prvo priča i za animirani film i za ilustraciju. Pred mladom umjetnicom Anom Despot više je projekata. Film za diplomski ispit na temelju priče Šuma Striborova Ivane Brlić-Mažuranić, slikovnica Mamina Maza Sunčane Škrinjarić i nastavak serije slikovnica Prijatelji su obitelj. Teško je napisati bilo kakvu knjigu, a za monografiju treba puno čitati i istraživati. Takvog jednog vrijednog pisca pronašla je naša Marina Fiogabud.
Svoj dugi novinarski staž gospodin Dragona dopunio je i onim publicističkim. Drži se one poznate uzrečice: domovinu voliš i razumiješ koliko je poznaješ, pa posljednjih 15 godina povijest bilježi monografijama. Do danas ih je objavio 26. Posebno mi je zadovoljstvo bilo hodati okolo i prikupljati ne samo ove fotografije, fotografijama ono dokumentirati što se događalo oko mene, nego susretati ljude koji su mi davali i fotografije koje sam onda unutra objavio, i time sam na neki način sačuvao kroz razgovore sa onim starim ljudima dio usmene povijesti. Svatko od nas ima svoje poslanje, kaže gospodin Drago. Netko voli glazbu, drugi slikarstvo, treći planinariti. On uživa u tome što može prezentirati stvaralaštvo Zagoraca u najširem smislu te riječi i osjeća ponos, kaže nam, jer Zagorci ne zaostaju za drugim regijama. Uglavnom je to područje bivše općine Krapina, na različite načine, udruge razne koje su obilježavale prigodne godišnjice, a van područja grada Krapine tu je 60 godina Zagorskog vodovoda, njemu je sjedište u Zaboku. Tu je na neki način me privuklo ne samo ono što je vodovod danas, nego onaj period da imamo u uvodnom dijelu ono što je vodovod nekad bio. Ovdje je i posebno mu draga monografija posvećena humorističko-satiričnom listu Zvonec, koji je izlazio do Drugog svjetskog rata, a kojeg je baš Drago obnovio 69. Za Krapinu i okolicu bilo je to bitno glasilo, jer u njemu su se na satirički način otkrivale mnoge situacije iz političkog i društvenog života, susjedskih odnosa te biseri pojedinaca. Jer taj Zvonec je bio bogatstvo i očuvanje jezika, jer smo mi onaj lokalni kajkavski, jer svako selo ima svoju specifičnost, pa je onda to živjelo kroz taj način i ostalo zabilježeno. 2016. kad je bilo 110. godina, rekli dosta, vrijeme je Zvonec i list koji jedan put na godinu izlazi, vrijeme ga naprosto pregazilo. Mnoge materijale naslijedio je od svog oca koji je godinama prikupljao zanimljivosti ovoga kraja. Život je kratak, čovjek stigne prikupiti puno toga, ali ne stigne skoristiti. No, tu se, zahvaljujući tome, taj krug na neki način zatvorio. Moj tata je na neki način, njega nema više, doživio, da tako velim, zadovoljštvinu za ono što je njegov trud za prikupljanje, a ja sam opet imao tu sreću da mogu toliko i napisati. Svaka je monografija nezavršena priča, ističe gospodin Drago. U pripremi je i nova e-monografija kojom će nastojati otkriti nove tajne koje brižno čuvaju mnogi naraštaji zagorskih brega. Poštovani gledatelji, evo jedne misli za kraj. Sretan se postaje onoga trenutka kad shvatiš kakve sve probleme nemaš. A vi dalje budite uz nas, potražite nas na društvenim mrežama i platformi HRTi. Pišite nam na adresu pozitivno@hrt.hr. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.